ovaj je grad nastao kada je Ivan Gospodar prvu knjigu štampao. Bedem svoju zastavu razve, u ruki ljudima knjigu dade i tu se zače ovaj grad. Junak brata svog,
Grad se slogom drži za vijek i vjekova. Sred svake se muke, samo u čovjeka nadaj. Bez ljudske se riječi ništa ne počinje. Nit trajanja ima tamo gdje su srca silna od gladne gorčine. A kakav grad dobis? Junak ga je zidao. Ljubav ogradil. Vile bedem suncu nas očili. Čuvale ga naše planine premile. I svetačka ruka krstu posvetila. Svakom od nas dato da čuvamo ime. Nek traje. Zavjet nas je vodio kroz duge vjekove. Bilo je radosti, ponositosti i sreće. Posebne i junačke. Ali bilo je i patnje, muka i nevolja. Bog pomaže, govorili su stari. Znamo da Bog pomaže pregovcu i junaku. Sami na balkanskoj vjetrometini. Siromašni i brojno mali. Iskra života koju svako od nas rođenjem dobije, najljepši je blagoslov našeg milog grada. Iz te iskre nikle su i naša hrabrost i odlučnost. I onda, kada je cijelu Europu slomila sila fašizma. Zazvati divljenje. Dani se od noći nije su razlikovali. Koliko će njih dočekati cetinske majke? Sve svijeće zapaljene za duše koje su u mukama ispuštene. Sve one koje su za žive zapaljene. Sve u molitvu skupljene ruke, sve zalud bijaš, kad cijela Europa pogažena bi. Samo jedna luča ostane ugašena, čija to luča svijetli u porobljenoj Europi. Ko se to usuđuje? Ko to svijetli sjajem bez straha? Kako se zove taj narod? Crnogorci, to oni koračaju. Europa drhti. Drhtala je prije.
otišli su naši sinovi. Eno ih. Gaze kroz cvijeće slave. Otišli su u boje prkosa, u osmijehe ljubavi, u pjesme herojstva. Jednako mrtvi i jednako živi. Da traje naš mali, veliki grad. Iz pehara umjetnosti napojimo gosti iz svijeta. Knjigom našu djecu nahranimo. Slobodom budućnost odbranimo. Danas kao nekada. Danas kao sjutra. I zauvijek. Nek slovo umjetnosti i riječ ljubavi budu naš sveti gral. Thank you.